Znam da si bila povrijeđena i da tvoja rana još zacijelila nije. Znam da si na svojim ramenima nosila teret tuđih očekivanja i zahtjeva. Znam da si zapostavila sebe vodeći računa o drugima, brinući se da im pomogneš, a pritom ne misleći na sebe. Razumljivo je da si se razočarala, da te tvoja otvorenost prema drugima koštala tvog mira. Znam, draga, razumijem te i osjećam tvoju bol, jer sam i sama prošla isto. Razumijem zašto si odlučila povući se i zatvoriti u sebe, jer si mislila da ćeš se tako zaštititi, da ćeš zatvarajući vrata svog srca biti sigurna, biti nepovrijeđena, biti nedodirljiva. No ipak, zatvarajući se u sebe, zarobila si najljepši dio tebe. Zarobila si svoju ljubav, nježnost, suosjećanje, dobrotu i sve ono što te čini snažnom i prekrasnom. Ti dobro znaš da povlačenje i zatvaranje u sebe nije tvoj pravi put, jer zatvoreno srce boluje i pati. Zatvoreno srce disati ne može. Kao što prozor u sobi treba otvoriti kako bi prozračili sobu, tako i srce treba otvoriti kako bi davali i primali ljubav. Treba nam svjež, a ne ustajali zrak. Treba nam ljubav koja teče. Iako se možda još uvijek držiš svog prava da se osjećaš povrijeđenom i razočaranom u ljudsku dobrotu, ipak ti zaslužuješ daleko bolje pravo. Pravo na zdrav, sretan i ispunjen život. Ne kažnjavaj sebe zbog ljudi koji ne osjećaju i ne žive ljubav. Ne kažnjavaj sebe zbog ljudi koji ne poštuju sebe i ne cijene svoje vrijeme. Oni su kazna sami sebi, ne uzimaj njihovu kaznu na sebe. Tvoj život je tvoja odgovornost. Tvoj život je u tvojim rukama. Kako živiš svoj život iz trenutka u trenutak je tvoj izbor, tvoja odluka. Prigrli svoju bol. Prihvati da otvaranjem svog srca uvijek postoji šansa da ono biva povrijeđeno, no znaj da bez otvaranja srca nema istinskog i dubokog življenja. Svi smo i svi ćemo uvijek doživljavati razne vrste boli, no patnja je naš odabir. Pate oni koji ne preuzimaju odgovornost za svoj život i koji se previše poistovjećuju sa svojom boli, povrijeđenošću i neuspjehom. Ti nisi rođena da patiš. Rođena si da iskusiš ovaj život u svoj njegovoj punini. I ono lijepo, i ono ružno, i ono smiješno, i ono tužno. To je život, obojan svim bojama, a ne samo bijelim i crnim tonovima. Otvori vrata svog srca, otvori prozor i pusti da uđe čist zrak. Pusti da ljubav dolazi i odlazi. Pusti da ljubav teče. Tek tada će tvoje srce ponovno živjeti. Tek tada će rana zarasti. I nikada, nikada više ne dopusti da zbog nekoga ili nečega uskraćuješ sebi svoj život i njegovu puninu. Budi nježna prema sebi i ne dopusti sebi da zbog tuđe grubosti izgubiš svoju snagu, svoju nježnost. Ti si snažna i odvažna. Ti si hrabra i nesalomljiva. U tvojoj nježnosti je snaga. U tvojoj ljubavi je moć. I zato, draga, dok si živa, živi i raduj se životu. Dok si živa, neka se tvoje srce smije.